to ljudima koji će. Počast vrijednosti Danteova stvaralaštva danas na otvorenju odajemo i izlaganjem remek djela tiskarstva 15. stoljeća, božanstvene komedije koju je 31. svibnja 1487. godine u Italiji tiskao jedan od najvažnijih tiskara 15. stoljeća, Dobričević. U već stoljetnoj tradiciji prikupljanja umjetničkih dijela, prvenstveno hrvatskih ali stranih autora, dijela Dimitrija Popovića zauzimaju važno mjesto u bogatom fondu grafičke zbirke. Zbirka baštine umjetnikove crteže, grafike, grafičke mape. Neka dijela potiču još iz ranih dana umjetnikova stvaranja, nastalih nedugo nakon diplome na Akademiji likovnih umjetnosti. Tako davne, 1982. godine, u staroj zgradi Nacionalne sveučilišne knjižnice, tada biblioteke na Marulićevom trgu, priređena je izložba Dante u hrvatskoj likovnoj umjetnosti i književnosti, na kojoj su izlagana djela različitih umjetnika, a među njima i crteži tada mladog Dimitrija Popovića. Susret u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici u Zagrebu susjeti je s likovnim alegorijama Danteove božanske komedije Dimitrija Popovića, likovnog umjetnika koji Danteovu komediju ne interpretira, što znači ne ilustrira je, već snažnom ekspresivnošću slike dočarava impresije koje su na njega ostavljali Danteovi poetski opisi inferna. Njegovi krugovi i ambijent, njega zanima ljudska duša i tijelo koje pati. Njegovo tijelo postaje odrazom pakla, izgled našeg tijela, ovisno o njegovoj nutrini, grijeh oblikuje tijelo. Dimitrije je usredotočen na ljudsko tijelo i ljudsku dušu. Na ovaj događaj ti posebno zahvaljujem gospodinu Borgesu kako je lijepo čuti italijanski glas u italijanskoj temi velikom Dante, dakle, u ovom hramu umjetnosti i inteligencije, spoj knjige i slikarstva zapravo na idealan način ukazuje i Dante kao vrhunski, ne samo pjesnik, nego autor, čiji lik ima nekoliko zanimljivih složenih profila koji daje velike mogućnosti za, u mom slučaju, likovnu interpretaciju. Ima problem kako riječima opisati ono što se događa pred njim, odnosno u njegovoj svijesti i mašti. Dakle, ono što je zanimljivo i što me posebno privlačilo u Božanstvenoj komediji, odnosno kvaku, kad sam počeo raditi te radove davne 18. godine. Zapravo potvrdilo mi je jednu činjenicu, tako kao na oksimoron, da kaže, dakle, da je pakao pravi raj za umjetnost.